kako se osjećate nakon operacije kojima spasite kožu? Mislim da nisam toliko vrhunska liječnica koliko čovjek koji želi pomoći svojim ljudima. Kako se osjećam? Mislim da je to jedan predivan, jedinstven osjećaj kad se spasi teški tumoralni onkološki pacijent koji dođe na liječenje u Padovu. I naravno oni postaju dio mog života, dio moje životne priče kao što ja postajem dio njihovog života. I susrećemo se često, naravno to su poslije odnosi koji traju cijeli život. Kad usporedimo zdravstvo u Italiji i zdravstvo u Hrvatskoj, jel smo li tu negdje ili možemo reći da smo mi loši ili kvalitetni? Apsolutno, Hrvatska nema što zavjediti drugim zemljama. Bio je jedan period, naravno poslijeratni period, što je bilo i logično, nije bilo dovoljno uvjeta, naravno, nije bilo vremena za usavršavanje, za edukacije, za razvijanje suvremenih bolnica, operacijskih sala. Što se tiče liječnika, mislim da su najkvalitetniji, jer ima naših liječnika iz domovine koji žive i rade u Padovi i ja sam jako ponosna na njih, jer imaju ono nešto što možda drugi nemaju. Posljednjih mjeseci velika je vika na liječnike, evo izvrgnuti su i napadima i problemima, često ih se optužuje kad se ne uspije spasiti nečiji život. Koja je vaša poruka svima onima koji često upiru prst prema liječnici? A znate, treba to uvijek gledati u jednom određenom socijalnom kontekstu. S jedne strane se treba mijenjati sustav malo pomalo, s druge strane sami pacijenti kao i ljudi u ovom socijalnom kontekstu trebaju malo sazrijevati. I sve to sazrijevanje dovodi do toga da se ima respekta i liječnici prema pacijentima i pacijenti prema liječnicima. Isto tako treba shvatiti, ako ima taj odnos povjerenja između liječnika i pacijenata, ovakve stvari se ne bi smjele događati. U Italiji pacijenti dosta se znaju izboriti za svoja prava. Je li tako i u Hrvatskoj? Pacijent treba tražiti svoja prava. Nama se u Italiji često dogodi da ako smo imali neko neadekvatno ili nekorektno ponašanje prema pacijentu, pacijent ide u ured, bolnički ured, gdje se prijavljuju sve, svi problemi koje mogu imati pacijenti na tom odjelu. Taj ured kontaktira odmah direkciju bolnice, direkcija bolnice odmah kontaktira odjel i stvari se odmah rješavaju po brzom postupku. Dakle, pacijent koji ima svijest o sebi i koji zna da treba, dolazi u bolnicu, jednu javnu ustanovu i traži svoja prava koja na neki način iz jednog razloga ili iz drugoga se mogu u tom trenutku skratiti. Pacijent ta prava traži, ali taj pacijent ta prava i dobije. Dakle, nije jedna, s jedne strane su jedni, s druge strane su drugi. To je jedna interakcija koja se mora popunjavati i jedni moraju biti na usluzi drugih. Kako se vi uspijete opustiti? Imate li vrijeme uopće za odmor, što se kaže? Što je za vas odmor? Za mene je odmor doći ovdje u Zagreb, biti sa svojim prijateljicama, vidjeti se sa svojim bivšim pacijentima, biti dva dana ovdje, prošetati na Dolcu, osjetiti okuse, mirise svoje domovine. Ja se vratim uvijek punih baterija u Padovu. Znamo da je Italija, jel tako, možemo tako reći, centar mode, centar lijepih stvari. Je li tamo moda bolje, kvalitetnija u odnosu recimo na Hrvatsku? A mislim da dame iz Hrvatske nemaju puno zavidjeti na damama iz Italije. Što se tiče mode, mislim da je sve stvar individualnog ukusa, jer ne treba potrošiti previše novca da bi jedna dama bila lijepa i ukusna. Isto tako znam puno dama koje ulažu velike novce u skupu garderobu i opet izgledaju nekako neukusno. Dakle, stvar je vrlo individualna, a da Italija živi od mode, naravno, Talijani jako drže do stila, do mode, do oblačenja, do novih trendova, nažalost. Da. Što se tiče prehrane, Talijani su isto specifični po malo tom jače mediteranskom pristupu ili hrani. Češće jedu, a jedu manje, za razliku od nekih podneblja kod nas gdje je uistinu, evo, problem jest pretilost. Kako stati tome na kraj? Da, Italija možda ima malo manje tih problema jer u Italiji već se radi edukacija od osnovne škole. Se djeca uču nekim navikama, a naše tijelo jest napravljeno od navika. Navika u hrani, u određenim vrstama hrane koja se konzumiraju. Dakle, tijelo se navikava na neku određenu vrstu hrane. Talijani jako paze na svoje tijelo, paze na svoju prehranu.
posvećuju dosta vremena sebi, njezi, svoga tijela, dakle i tako i prehrane isto. Za što ste uvijek spremni izdvojiti, što se kaže, kunu više, a koje su vam stvari recimo nebitne, nikad ne biste posegnuli za novčanje? Znate, vrlo relativno, ide se na periode. Ja ću kunu više uvijek potrošiti za jedan dobar ručak, za jednu dobru večeru. To mi je, mislim da mi je to prioritetno, jer to su emocije, to je iskustvo, to je nešto što ti ostaje kao ugodno, potrošit ću za neko putovanje, a sve ostalo je relativno, jako relativno. Gospođo Sržen, hvala vam što ste bili gošće Potrošačkog kola. Hvala vama.